Hvala svima što ste došli. Sazvali smo ovu presicu da vam saopćimo da smo napokon dobili presudu u slučaju Mladena Kožića i Ive Šegote, koji su eto prošle godine dobili pozitivnu presudu za udomiteljstvo. Krajem travnja Upravni sud u Zagrebu je presudio da jednostavno životni partneri mogu u Hrvatskoj postati posvojitelji. Tako da eto, ishod presude je pozitivan i mislim ono što je bitno nije samo vezano za Mladena Kožića i Ivu Šegotu, nego da svi životni partneri u Hrvatskoj, znači svi gej i lezbijski parovi, mogu bez straha pristupiti procjeni i ako žele mogu postati posvojitelji. Znači oni kada dođu u centar za socijalnu skrb ne smiju biti diskriminirani na temelju svoje seksualne orijentacije ili rodnog identiteta i jednostavno mogu pristupiti procjeni da bi se vidjelo jesu li oni podobni posvojitelji ili ne. Ovo je, ja bih rekao, stvarno jedan jako veliki trenutak za LGBT zajednicu u Hrvatskoj, jer nakon 5 godina smo čekali da se ovaj slučaj riješi. U svibnju, baš u svibnju prije 5 godina točno, su Ivo i Mladen se prijavili, rekao bih ovako, u nekoj dobroj vjeri da postanu posvojitelji i onda nedugo nakon par mjeseci su bili odbijeni. Morali smo 5 godina čekati da se ovaj slučaj riješi, ali nam je jako drago što je Upravni sud u Hrvatskoj presudio da oni ne smiju biti diskriminirani u postupku i da nema tu nekakve prepreke da bi oni jednog dana bili postali posvojitelji ukoliko ispunjavaju sve pretpostavke kao i sve druge osobe u Republici Hrvatskoj. Upravni sud u Zagrebu odmah na početku rekao da je to jedan ono jasan slučaj diskriminacije i da oni ne smiju biti odbijeni zato što su to dva muškarca. Tako da eto, ali ono što nam je zapravo kažem najbitnije je to što to znači da svi gejevi lezbike u Hrvatskoj ako žele, ako su vjenčani, ako su u životnom partnerstvu, mogu pristupiti, mogu postati posvojitelji. Tako da eto, mislim stvarno je fantastična vijest, nama je jako drago. Mislim ono što isto bih naveo kao nešto što je paradoksalno, što cijelo vrijeme dok je ovaj postupak trajao, mi u našoj udruzi imamo osobe koje su pojedinačno postale posvojiteljice i nisu imali nikakve probleme u toj procjeni jer nitko nije pitao za njihovu seksualnu orijentaciju tijekom cijele te procedure. Isto tako, ovo opet nije kraj, vidimo da ima diskriminacije u slučajima medicinski pomognute oplodnje. Imamo i probleme sa djecom koje su rođene u inozemstvu od strane gej parova ili lezbijskih parova koji su onda dobili, ne znam, strane rodni list koji nije hrvatski, pa onda ga Hrvatska ne zna kako priznati ukoliko su navedene dvije majke ili dva oca u rodnom listu. Tako da su to neke buduće, nažalost, vjerojatno tužbe koje će nam slijediti. Pa, mislim da tu imamo jedan isto sustavni problem gdje nemamo ujednačenu praksu u svim centrima kao što nemamo ujednačenu praksu jako puno stvari u ovoj zemlji. Tako da tu jako puno treba raditi na edukaciji centara. Mi isto tako radimo edukacije, baš sad pripremamo neke edukacije za centra socijalnu skrb po ovom pitanju, jer opet vidimo da osobne predrasude idu protiv struke, jer mislim recimo to isto nakon što se ovo sve događalo, Ivo i Mlade nisu imali problema sa udomljavanjem nakon što je ravnateljica tog centra bila, ne znam, mislim da je prešla na neku drugu funkciju. I opet ono osobe koje su tada bile, ove koje su došle, su bez problema riješile taj slučaj. Ali da, ono što je, što i dalje strepimo je to da možda netko može opet reći da se ne slaže sa tom odlukom, netko se može pozvati na nekakve različite argumente, ali opet sudovi tu su jasni i tu nadam se da će se ljudi nama javiti ukoliko trebaju pomoć, jer vidimo da stvarno trebamo opet i mi kao građani reagirati i da trebamo na kraju krajeva podnositi tužbe kako bi osigurali nekakvu pravnu sigurnost.